Dragi knjigoljupci, dobro mi došli u novu epizodu serijala Dnevnik čitanja u kojoj vam predstavljam ni više ni manje nego svoju knjigu Mali jezični savjetnik za bolju poslovnu komunikaciju. Knjigu sam objavila još 2017. godine, još uvijek je prisutna na tržištu i to njezin dotisak i od tada do danas mnogim je poduzetnicima prvenstveno pomogla u boljem i jednostavnijem pisanom izražavanju. Mali jezični savjetnik zamislila sam najprije kao vrlo sveobuhvatnu knjigu koja je tada kao rukopis nosila naziv Poslovna komunikacija u praksi, no nažalost taj rukopis i dalje još uvijek nije objavljen. Onda sam shvatila da mogu iz tog rukopisa izvući upravo ovo, Mali jezični savjetnik, i pretvoriti ga u knjigu. Tako je i nastao, a sve je zapravo krenulo na poticaj kolege koji me stalno ispitivao: možeš li mi objasniti kako se ovo piše pravilno, je li ovo dobro, je li ovako pravilno napisati i slično. I zamolila sam ga da mi pošalje popis svih tih njegovih najčešćih jezičnih nedoumica i kada sam shvatila da toga ima dovoljno, da toga ima puno, iz toga se zapravo rodila ideja o tome da napišem knjigu. Mali jezični savjetnik sastavila sam od nekoliko poglavlja koji su činili veći rukopis poslovna komunikacija u praksi i tako je zapravo i nastala ova mala knjižica koju sam namjerno dala naslov Mali jezični savjetnik zato što kada bi samo pisali jezični savjetnik, evo iskreno biste li se primili ove knjige ili ne biste, no kada vam kažem da je mali, a zaista jeste, vrlo je tanka knjižica, zapravo vam već to kaže da imate brzo potezna rješenja u samo nekoliko stranica. Ovu sam knjigu zamislila i tako je i realizirala, tako da vam zapravo pomaže u pisanoj komunikaciji na način da vam donosi objašnjenja, ali i upute kako pisati poslovne dopise, zatim kako se izražavati pravilno u email komunikaciji, odnosno u komunikaciji koju danas izuzetno često koristimo, a više manje sva ta pravila možemo upotrijebiti i za odgovaranje na poruke na društvenim mrežama. Zatim, veći dio cijele ove knjižice posvećen je najčešćim jezičnim pogreškama i tu nisam se bavila teorijom, dakle nisam objašnjavala zašto se nešto tako piše, u kojim slučajevima se piše ovako, u kojima onako i slično, jer toga imamo i puno i previše u opsežnim jezičnim savjetnicima, gramatikama, pravopisima i slično. Ideja mi je bila u ovoj knjižici dati jednostavan, kratak, brzopotezni pregled onoga što jest točno, što nije točno i da ova knjižica zaista služi svakome tko svakodnevno u uredima provodi sate i sate pišući bilo to dopise ili nekakve dokumente ili pak odgovaranjem na poruke. I u jednom trenutku zastane i ne može se sjetiti kako bi bilo pravilno nešto napisati. I upravo tu uskače ova mala knjižica, Mali jezični savjetnik, koji doslovno prolistate i po abecednom redu potražite svoje jezično pitanje i pronađete odgovor, odnosno rješenje. Ono što mi je još bilo zanimljivo dodati jesu neke stvari koje nisam našla u drugim jezičnim savjetnicima, barem tada kada su oni bili aktualni, a to je kako pisati kratice na engleskom jeziku, kako uopće neke stvari pišemo u engleskom jeziku, a kako ih pišemo ili kako bismo ih trebali pisati u hrvatskom jeziku, kako pravilno pisati kratice, kako pisati rimske brojeve, jer vrlo često tu pogrešno zapisujemo rimske brojeve. Utjecaj engleskog jezika na hrvatski jezik i na koji način tome možemo doskočiti čisto kratkom, jednostavnom, drugačijom formulacijom rečenica. Novčane jedinice i oznake i kako ih bilježimo, mjerne jedinice, nazivi i titule dužnosnika, nazivi i akademski nazivi i znanstvena i stručna zvanja i slično. To je sve ono što čak i danas još uvijek ne nalazimo u drugim jezičnim savjetnicima, a u praksi, odnosno u svakodnevnoj poslovnoj komunikaciji itekako nam je
bitno znati. Dakle, mali jezični savjetnik za bolju poslovnu komunikaciju nije izričito namijenjen samo poslovnim ljudima, već i svima onima koji svakodnevno sudjeluju u pisanoj komunikaciji, pisanoj korespondenciji, pa tako je ovaj mali jezični savjetnik svoje mjesto pronašao i u uredima marketinških agencija, u uredima psihologa, psihijatara, knjižničara, zatim čak i kuhara, ugostitelja i sl. Svi se mi svakodnevno susrećemo s pisanom komunikacijom, a ako smo ili vlasnici nekog biznisa ili radimo u nekoj tvrtci, svakako komuniciramo i to na poslovan način. Poslovna komunikacija se uvelike razlikuje od one ležerne razgovorne komunikacije, odnosno razgovornog stila, i upravo se na tome i temelji ova knjiga, da vam da ne samo savjete, nego i brzopotezna rješenja kako se bolje, kvalitetnije i profesionalnije zapravo izraziti u svojoj poslovnoj komunikaciji. Kao i uvijek, link na ovu knjigu i više informacija o njoj možete pronaći u opisu ovog videa. Ako imate pitanja, slobodno pišite u komentarima, bit će mi drago odgovoriti na njih. Hvala vam što ste bili u još jednoj epizodi Dnevnika čitanja i vidimo se uskoro.